INA u Osijeku je u društvu jedna odlikašica. Da ima opisne ocjene, kako bismo rekli? Izvrsna. Izvrsna. Tim? Upravo tako. Dobro jutro još jednom iz Osijeka sa prekrasne Trđe, gdje nam pogled puca na drugu jezičnu gimnaziju. Osobno, meni se bude sjećanja na srednjoškolske dane, jer upravo smo ovdje dolazili kada smo markirali, ali bojim se da navodim na krivi put jer nećemo govoriti o markiranju. Upravo suprotno, govorit ćemo o kreativcima iz druge jezične gimnazije. Sa mnom je Doroteja Rosić, koja je potpuno sama režirala, smontirala i snimila film uz pomoć prijateljice, koji je izazvao veliki interes medija proteklih dana. Dobro jutro ti želim, Doroteja. O kakvom je filmu riječ i zašto si, kako si došla na ideju uopće snimiti film? Riječ je o amaterskom, znači, filmu koji se naziva Moj Osijek, i radi se o tome koliko je Osijek zapravo pametan grad. Znači, u smislu, bila je tema pametni gradovi na neku, znači, ruku ekologije. Ja sam snimila film o svom gradu kao pametnom gradu, jer u Osijeku ima puno zelenih površina, voze se bicikli, tramve kao sredstvo prijevoza i brend grada na kraju kraja. Da, naravno, i pješaci. Kao. Dobila si nagradu, prestižnu nagradu prije nekoliko dana u Beogradu. O kakvoj nagradi riječ? Riječ o nagradi prvo mjesto u kategoriji, znači na Green Festu u Beogradu. Riječ o prvoj nagradi u kategoriji amatera do 18 godina. Kako si kamerom snimala? Kako ti je palo na pamet uzeti kameru i šetati se gradom i snimati? Pa zapravo došla sam na tu ideju jer inače volim jako snimati filmove, i to je nešto, neki moj hobi koji nadam se da dalje neće ostati samo hobi, nego možda dio mog nekog zanimanja. To je zapravo, snimano je potpuno amaterskom kamerom i to je zapravo... Razgovarajući sa voditeljicom zapravo filmske sekcije u drugoj jezičnoj gimnaziji, saznali smo zapravo da ti tu nije kraj, nego idete i dalje. Snimate dalje, čak i suradnja sa HRT-om je jedna u igri. Naravno, sada snimamo jedan dokumentarni film, vjerojatno dugometražni, koji će znači biti o drugoj gimnaziji, znači o jezičnoj gimnaziji u Osijeku. Ćemo te prilike vidjeti i u emisiji jednoj na kartu? Da, ni da ni ne. Pitanje, tema našeg filma je nasilje, kako odgovoriti nasilju ili nasilje odgovor nasilju i o tome. Tvoj film koji si snimala, za koji si dobila nagradu, gledatelji dok smo mi razgovarali mogli su vidjeti ističi iz tog filma, ali on se može vidjeti u cjelovitosti na internetu. Što trebamo ukucati da bi pogledali tvoj film, koji traje koliko? Traje 3 minute i 9 sekundi. Može se naći na YouTube ukucati Moj Osijek i kanal se zove Pandora, mislim da je na drugom mjestu, tako da... Još jednom ćemo ponoviti, dakle on se riječi o filmu koji govori svemu onome u Osijeku što ti voliš. Voliš li školu, bila je škola i riječi prije nekoliko trenutaka? Otkad idem u ovu školu, volim školu definitivno, i ne znam, to je vjerojatno zbog najviše potpore profesorice i mentorice Kristine Bajos i ravnatelja cijelog svih profesora cijelokupne. Ostali smo nažalost bez kraja ove priče, ali ono glavno, čuli smo Doroteji čestitke, a mi sad odlazimo do Opatije, tamo su...